Zapovjedniče glavnog stožera oružanih snaga, zapovjedniče Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, poštovani pripadnici oružanih snaga Republike Hrvatske i poštovani gosti iz Francuske Republike, poštovane dame i gospodo uzvanici, prije svega osobita mi je čast i zadovoljstvo biti danas ovdje na svečanom prihvatu prvih šest od ukupno 12 hrvatskih višenamjenskih borbenih zrakoplova Rafale. U ime Hrvatskog sabora i osobno čestitam svima koji su sudjelovali u vrlo zahtjevnom procesu nabave ovih zrakoplova. Strateška odluka o njihovoj nabavi predstavlja jedan od najvećih iskoraka u razvoju hrvatskih obrambenih sposobnosti od 90. godina prošlog stoljeća. Ujedno i najveću investiciju naše oružane snage od osamostaljenja Hrvatske. Taj je potez također i potvrda naše predanosti, modernizaciji i podizanju razine opremljenosti Hrvatske vojske. Baš kao što je važan aspekt tih napora bila i nabava helikoptera Crni Jastreb i Kiowa Warrior, borbenih oklopnih vozila Patria i Bradley, te raketnih sustava protuzračne obrane. Dio tih istih nastojanja je i naša odlučnost da vrlo konkretno radimo na poboljšanju materijalnih prava pripadnika oružanih snaga i unaprijedimo potrebnu prateću infrastrukturu. Dame i gospodo, ovo je isto tako trenutak da se prisjetimo i zahvalimo prvom hrvatskom predsjedniku dr. Franji Tuđmanu, da se zahvalimo svim hrvatskim braniteljima, članovima obitelji, poginulih hrvatskih branitelja, da se zahvalimo svima koji su zaslužni za stvaranje moderne hrvatske države, jer bez njih ovog današnjeg događaja ne bi ni bilo. Bez imalo sumnje u srži našeg političkog djelovanja uvijek mora biti briga za stabilnost, sigurnost i otpornost naše domovine. Upravo Rafali predstavljaju izniman doprinos našoj nacionalnoj sigurnosti. Ključan su čimbenik našeg obrambenog potencijala i važan element odvraćanja. Omogućuju nam samostalnu zaštitu zračnog prostora, ali istovremeno snažno pridonose i jačanju našeg međunarodnog i sigurnosnog pozicioniranja. Isto tako, uspješnom realizacijom ovog projekta snažno ćemo unaprijediti i svekolike odnose između Hrvatske i Francuske. Zaista vjerujem da će ovi zrakoplovi nepovratno promijeniti mjesto Hrvatske na europskom nebu. Jer to je sasvim jasno, naš kontinent kao i čitav svijet u izrazito turbulentnom geopolitičkom trenutku, a u takvom globalnom okruženju moramo uvijek odlučno djelovati. Zato ćemo naše obrambene kapacitete nastaviti unapređivati i u budućnosti, jer svima u Hrvatskoj moramo jamčiti najveću moguću razinu sigurnosti. Na kraju, poštovani pripadnici Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, dame i gospodo zapovjednici, piloti, tehničko osoblje, zahvaljujem vam na dosadašnjim naporima i rezultatima. Želim vam da i u budućnosti svoje dužnosti i zadaće obavljate predano i časno. Čuvajte naše hrvatsko nebo učinkovito i beskompromisno na dobrobit svih hrvatskih ljudi. Hvala vam i sretno.